A poštovani gledatelji, ostavite automobile u garaži i na posao dojurite biciklom. Ne samo da ćete uštedjeti na vremenu i financijama, već učiniti nešto dobro za okoliš i zdravlje te prometnu sliku grada u kojem živite. Poruka je to Sindikata biciklista svim organizacijama, tvrtkama, njihovim zaposlenicima na odabir bicikla kao bržeg, jeftinijeg, ekološki odgovornijeg sredstva za putovanje na posao. Sve kao dio prve nacionalne kampanje Biciklom na posao koji će nam predstaviti moji gosti Tena Šarić iz Sindikata biciklista i Tomislav Gugo iz Veleposlanstva Kraljevine Danske koji godinama podupire ovakve i slične kampanje koje uključuju bicikl. Ključna riječ bicikl. Tena, vi nam najprije recite još nam najavite kampanju. Zapravo od 9. svibnja do 2. lipnja traje akcija. Znači, kampanja traje od 9. svibnja, znači sljedeći ponedjeljak do 2. lipnja. Kampanja je na nacionalnoj razini, znači bilo koji grad gdje god da živite i radite se možete uključiti. Registrirate se na www.biciklomnaposao.hr. Tamo prijavite sebe i svoju organizaciju koju radite ili se već priključite ako je već neki vaš kolega prijavio vašu organizaciju. Potaknite vaše kolege koji još do sad nisu vozili bicikl na posao da se i oni uključe i tako se onda bilježe kilometri na toj aplikaciji na www.biciklomnaposao.hr, a može se skinuti i na iPhone i na Android. I na kraju kampanje 2.6. ćemo proglasiti pobjednike u različitim kategorijama. A nagrada je bicikl? Nagrada je bicikl, naravno, ali ima i drugih manjih nagrada koje su za one koji su tek počeli voziti bicikl na posao, za one koji su motivirali najviše svojih kolega da voze bicikl na posao i tako različite kategorije će biti. Ja često pokušavam motivirati svoje kolege da idu biciklom na posao, jer stvarno evo na televiziju je puno lakše doći biciklom nego bilo kojim javnim prijevozom. A vi u Veleposlanstvu godinama ponavljate kako je Zagreb zapravo dosta praktičan za bicikle. Zagreb je jako praktičan, pogotovo ovaj ravni dio. Problem je možda tamo gore prema Markovom trgu. Evo ja sam baš bio spomenuo kako bi bilo lijepo vidjeti i hrvatske ministre da dolaze na posao biciklom, jer je to vrlo čest slučaj. Jednom davno su došli, ali samo na prvu sjednicu vlade, još ona Račanova vlada, ne znam da li se sjećate, mislim da je tadašnji ministar Fižulić došao biciklom, ali samo jednom. Tako je, sjećam se, ali je vrlo čest i normalan primjer u Kopenhagenu vidjeti što zastupnike, što ministre koji dolaze pred parlament sa biciklima. Vidite ovdje isto u studiju danas s nama jedan bicikl koji je zapravo službeno vozilo veleposlanstva. Mi ih ukupno imamo 5 i zaista nastojimo, pa evo čak nekad i po kiši, većinu službenih poslova koje imamo u nekakvom širem centru grada zaista obavljati na biciklima. Ovo je još i sklopevi bicikl, ili tako? Da, još i sklopevi, možete ga unijeti komotno sa sobom na sastanak. Što se vama čini? Kakva je sad situacija u Zagrebu? Je li sve više ljudi koji koriste bicikl i naravno ovakve vaše kampanje pomažu popularizaciji bicikla? Pa da, evo, u zadnje vrijeme, u zadnjih nekoliko godina sve više i više biciklista u Zagrebu, ali ne samo u Zagrebu, nego i u cijeloj Hrvatskoj. I pogotovo više onih koji voze tokom cijele godine, bez obzira na vremenske uvjete, jer nema lošeg vremena, samo loše odjeće. To je jedan od mota. Da, prošle godine smo imali kampanju na razini samo Zagreba i priključilo se više od 4000 ljudi. Tako da se nadamo da ćemo premašiti vlastiti rekord s ovom kampanjom jer je na razini cijele Hrvatske sada. Zanimljivo, za razliku od Danske gdje je ipak puno hladnije i mi imamo puno više lijepog vremena, puno manje ljudi vozi bicikl u Hrvatskoj. Tako je, da, što je šteter, kao što je kolega rekao, Zagreb je gotovo cijeli ravan, klima je povoljna za voziti bicikl skoro cijele godine, naravno i na razini cijele Hrvatske. Sad, prometna kultura, ali svih sudionika i biciklista. Često možemo čuti i kritike pješaka da biciklisti jure recimo preko Cvjetnog trga pa su djeca u opasnosti. Kako to ocjenjujete u Zagrebu i u Hrvatskoj? Pa, mi aktivno sudjelujemo u raznim akcijama u Sindikat biciklista u promociji urbanog biciklizma u gradu i odlaskom biciklom na posao i od tada do danas se definitivno vidi razlika. Postoje još nekakvi, naravno, izazovi sa infrastrukturom i možda najveći izazov od svega, a koji se možda i najbrže može ispraviti, je taj biciklistički bon ton. Mislim da se o njemu treba puno više govoriti, jer primjer Danska nije ništa posebno. Vjerojatno da su u istom nekakvom razvoju, vjerojatno bi bilo isto. Ali tamo ima toliko biciklista na cesti
da jednostavno vi se morate držati određenih pravila kako bi to sve funkcioniralo i bi nastao kaos. Isto kao sa automobilom. Samo malo više poštovanja svih sudionika prometa, malo manje sebičnosti, svih nas koji se uvijek žurimo na posao, svi se stalno žurimo, ali kada bi malo više mahnuli nekome, ako nam čak i uzeo prednost ili nešto, mislim da bi sve bilo puno brže i funkcionalnije. Ništa, za kraj ćemo samo još jednom pozvati tvrtke, pojedince da se prijave na www.biciklomnaposao.hr i čak i nagrada ih čeka. Čak i nagrada ih čekaju. I HRT se uključio i ove godine i prošle godine, tako da očekujemo i ove godine. Možda ja dobijem nagradu. Možda, evo, nikad se ne zna. Ne bojim se. Hvala vam što ste došli u Hrvatsku uživo. Hvala vam.